kako Bitcoin mijenja živote, vjerujte mi, bilo bi vam žao da ne znate ovu priču i da ne pogledate ovu nevjerojatnu priču i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute i kripto tema i još niste subscriber ovog kanala, da to učinite, pravo je vrijeme. Želim vam dobrodošlicu, ovo će biti luda godina, provjerite imate li uključeno zvonce. Kad imate uključeno zvonce, uvijek dobijete obavijest. Jedna važna napomena, večeras u 8 sati imamo live stream. Ako ste član kanala, vidimo se. Ako niste član, upravo ćete se učlaniti, pa nam se pridružite. Bude uvijek nekoliko stotina ljudi i bude luda interakcija. Tako da od 8 palimo motore. Sutra u podne, važan događaj, naravno, sutra u podne kreće prodaja ulaznica za naš veliki kripto teme party koji se održava 10.2. u Zadru, tako da ako mislite doći sutra u podne, budite online jer postoji šansa da će se ulaznice vrlo brzo rasprodati jer smo imali veći interes od broja ulaznica, možemo primiti samo 300 ljudi. A sada nevjerojatna priča. Ljudi koji rade na ome, dugo su ovo pisali, dugo su njuškali, dugo su istraživali, lijepo su to sastavili i bilo bi mi žao da ja to sada ovdje loše ili nikako prepričam i zato vam stavljam link od cijele priče na našem portalu je objavljena. Dolje u opisu ovog videa i u pinani komentar ne možete faliti nikako. www.kriptoteme.io, pročitajte priču kako Bitcoin mijenja živote.